I oni, nažalost, biraju pakao i u trenutku smrti. Tokom života, kao da su navikli na te grijeh i mržnju, pa ga onda žele i po završetku. Ove Vickine riječi potresaju. A Bog je naš otac koji stoji kao prosjak. Uvijek iznova nas moli, trči za nama. Kad nam je teško, on plaća. On plaće i nastoji nam omekšati srce. A tako često doživi kako mu pokazujemo samo hladna leđa. Kad ga ne vidimo, kad ga više ne trebamo, čim izađemo iz problema. A on se toliko ponižava samo da mu se vratimo. Koliko ga puta optužimo za loše, a ne trudimo ga se ni upoznati. Uzeti Bibliju u ruke i samo procijeniti tko je on zapravo, a ne donositi zaključke na pamet. Mi po svojoj slobodnoj volji, slobodi ljudskog stvorenja, koje Bog uvijek poštuje, donosimo odluke. I svojim odlukama izabiremo sebi oca. Često puta uzmemo si za oca Satonu i on onda postaje vođa. Po njegovoj volji i po njegovim lažima vodimo svoj život. On i njegova obmana truju naše duše. Već sada očajnički zavapimo Bogu. Reci Isusu da ga želiš. Uzmi Bibliju i Bog će ti donijeti otkrivenje. Bog će donijeti otkrivenje u tvoj život koja će te promijeniti zauvijek. Jer u Bibliji ta riječi su istina. U Bibliji se nalazi Božja riječ koja ima moć, koja je živa. Samo ta riječ iz Biblije te može uistinu promijeniti, mijenjati, osloboditi. Dopusti Bogu da ti da otkrivenje istinu, pa da konačno možeš biti slobodna i radosna srca dijete Boga. Prepoznaj Božji poziv jer on čeka. Vicka kaže, u raju su ljudi toliko sretni. To je radost koja se ne može opisati, koja ne postoji na zemlji. Bit raja je da je to sreća koja nikada nema kraja. Na nebu je sloboda, na nebu je radost, rekla je u poruci. Radost koja nikad ne prestaje.